U Saboru se prošlog tjedna raspravljalo o izmjenama Zakona o kaznenom postupku i Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji koje predlaže Vlada. U raspravu se uključio i IDS. Poruka iz IDS-a je jasna. Uvođenje femicida u kazneni zakon korak je naprijed u pokušaju sprječavanja ovakvih strašnih zločina. Smatramo kako je potrebno dubinski analizirati stajališta o ravnopravnosti spolova, obiteljskom nasilju, patrijarhalnoj ideologiji, tradicionalnim vrijednostima, medijskom izvještavanju o femicidima i nasilju nad ženama. A sve kako bi izazvali nužne tektonske promjene društvenog odnosa prema ovoj problematici. Izjavila je to zastupnica IDS-a Katarina Nemet, ocijenivši da je za našu zemlju poražavajuće to da Europski institut za rodnu ravnopravnost svrstava Hrvatsku na treće mjesto u Europi po broju femicida. Prema njezinim riječima, paradoksalno je da u istom zakonu postoje odredbe s kojima se stranka izvorno slaže, misleći na femicid kao kazneno djelo. Dok s druge strane postoji odredba s kojom se IDS nikako ne može složiti, a to je ograničavanje medijskih sloboda. Ako pođemo od činjenice da je tajnost u kaznenom postupku bila zaštićena i do sada, kroz inkriminacije odavanja službene tajne i povrede tajnosti postupka, protivimo se ovakvom novom načinu discipliniranja jer smatramo kako bi svima trebalo biti važnije ubrzati rješavanje takvih predmeta kako bi se u konačnici jačalo povjerenje u sam pravosudni sustav. Zašto se ide s ovim prijedlogom? Da li se ovo predlaže isključivo kako bi se zabranilo novinarima da se bave svojim poslom zbog nadolazeće superizborne godine? Sve su glasni oni koji govore kako takav prijedlog novog članka 307a ograničava pravo i samih žrtava kaznenog djela da se, na primjer, požale medijima jer su zakinuti u ostvarivanju nekih svojih prava. Pa iako se iz tog progona izuzimaju novinari, pitanje koje se nameće je da li policija ili DORH mogu zatražiti mjeru praćenja ili prisluškivanja tih istih novinara kako bi otkrili tko je njihov izvor za neke neugodne političke afere. Na samom kraju Nemet je pozvala resornog ministra Malenicu da do drugog čitanja ukloni iz prijedloga izmjena i dopuna kaznenog zakona sporni članak kojim se ograničavaju medijske slobode, kako bi izmjene zakona bile prihvatljive IDS-u i svima koji podržavaju strože kažnjavanje femicida i nasilja u obitelji.